Danas smo ovdje na predstavljanju najsuvremenijih vozila Zavoda za hitnu medicinu Primorsko-goranske županije. Ono što moramo zahvaliti županiji Primorsko-goranskoj, županu gospodinu Komadini, upravnom odjelu za zdravstvo koji su sudjelovali u ostvarenju ove vrlo velike i hvale vrijedne investicije, nabavke 10 vozila u 2022. godini za naš zavod. Ova vozila su opremljena sa, znači, vrlo kvalitetna, moderna, opremljena prema svim propisanim standardima, sigurna i koja će biti od velike pomoći za zbrinjavanje svih životno ugroženih i ozlijeđenih i oboljelih pacijenata u bilo kom dijelu naše županije. Evo, poštovane dame i gospodo, iznimno zadovoljstvo mi je da danas možemo predati našoj hitnoj 610 vozila koje smo nabavili u ovoj godini u vrijednosti 5.600.000 kuna. To je nastavak nabavki od prije zadnje 3 godine gdje smo nabavili još 15 vozila. S time smo smanjili vozni park i njegovo trajanje vijek ispod 5 godina. Ukupno imamo 80 timova, sa 56 timova te jedan, znači sa liječnikom. I mislim da naši građani prepoznaju ovu službu kao nešto što je najvažnije u sustavu, jedno od najvažnijih dionika sustava zdravstvenog Primorsko-goranske županije. Što reći, hitna je podfinancirana od strane države. Mi smo ove godine osigurali 10 milijuna kuna za redovnu djelatnost hitne, što će reći za maltene od goriva pa do dodataka za plaće zbog loših ugovora sa HZZO. Međutim, važna je sigurnost naših građana, sigurnost ekipe koja upravlja s ovim vozilima, tima koji unutra, ovo su vozila na 4 pogon, ići će po jedno vozilo u svaku od gradova i općina Gorskog Kotara, znači Vrbovsko, Delnice i Čabar, ići će u Crikvenicu i 2 vozila će ići za Rijeku. Iza nove godine stižu još 4 vozila. Evo, želim sigurnu vožnju onima koji će ih koristiti, kako pacijentima, tako i našoj posadi iz hitne. Hvala svima još jednom. Naravno da smo danas sretni sa dolaskom novih vozila, jer to nisu samo vozila koja nama služe za vožnju, to je naše radilište i sami znate da je naš zavod jako dislociran na različitim područjima, da su to otoci Rab, Krk, Cres, Čabar, Vrbovsko i naravno vozila koja su jako dobro opremljena i itekako nam pomažu u liječenju naših pacijenata koji su često puta životno ugroženi. Sva vozila hitne medicinske pomoći su standardizirana i sami vidite da je izgled vozila uvijek žute boje, da imaju jake trake da bi bili fluorescentni i da se vide. Znak hitne, znak plave zvijezde koji je znak standarda, odnosno znak izvanbolničke hitne medicinske službe i ne bi trebalo ga nigdje drugdje stavljati. A da ne kažem da su ta sva vozila unutar standardizirana i da imamo vrhunsku opremu od nosila koja su prilagođena i za pacijente i za osoblje koje radi. 2 stolice minimalno, sve je unutra fiksirano, vrhunska oprema tipa defibrilatora, respiratora, aspiratora i sve ono što bi nam je potrebno za rad oko pacijenta. Često puta su to velike udaljenosti, na primjer sa Rabra, s Čabra, Rijeka je srećom pa je blizu bolnice, ali jako je bitno da sve to bude i standardizirano i da ta oprema bude jako dobra, koja zapravo u ovim kolima, nadam se, i do sada smo to imali, a sad pogotovo ćemo imati zapravo vrhunsku opremu i vrhunski uređena vozila koja smo dobili i zahvalila bi se svakako županiji. Evo, ja kao voditelj ispostave Opatija želio bi se zapravo zahvaliti u ime svih naših ispostava za uručena vozila. Dakle, novim vozilima mi povećavamo kvalitetu u Zavodu za hitnu medicinu Primorsko-goranske županije. Time zapravo povećavamo sigurnost, povećavamo udobnost za naše korisnike, odnosno bolesnike, i zapravo povećavamo brzinu odaziva na intervencije.
Zapravo moramo biti svjesni da u svakom trenutku svatko od nas može biti i postati korisnik hitne medicinske službe i zato smo jako zahvalni za nova vozila jer na taj način dakle povećavamo sigurnost i kvalitetu dolaska do unesrećene osobe. Vozila su opremljena sva s pogonom na 4 kotača, takozvani 4Motion, od toga su 2 sa automatskim mjenjačem. Svi su namijenjeni za Gorski kotar, ali pošto je ispostava Opatija, pokriva i Učku i gornji dio prema Rupi, također i njima treba tako vozilo, kao i Crkvenici koja pokriva gore onaj dio Alana i onog gdje isto ima snijega. Tako sva vozila su namijenjena za te ispostave.